je li ugrožena na neki način nacionalna sigurnost i kako će riješiti takvu situaciju? Pa gledajte, što se tiče samog prvog dijela predsjednika Republike i ovo vezano za medije, to ne podržavam i mislim da je to nešto što nismo se nadali da će se događati u današnjem vremenu. A što se tiče VSOA-e, to su već duboki problemi i to nije od jučer. Taj problem VSOA-e se vuče godinu dana i mislim da jedna ozbiljna i odgovorna država se ne može dovesti u poziciju da imamo ovako nerješeno stanje. Mislim da jedna i druga strana treba ego staviti sa strane, da predsjednik i premijer se trebaju suglasiti i izabrati čelnog čovjeka VSOA-e i da se ne događa VSOA-i što se događalo prije godinu, dvije dana. Mislim, tamo su duboki problemi, znam dok sam vodio taj odbor da tamo je bilo stvarno svega, naravno da o tome se ne može pričati, su to tajne, ali VSOA i da nije istekao mandat glavnom čovjeku VSOA-e, je bilo pitanje da se ta VSOA treba prije svega proventilirati, osvježiti, novo iskadrovirati i da tu predsjednik i premijer moraju naći zajednički cilj. Ali evidentno da neće, prema tome što preostalo? Evidentno da neće, mislim da čak i predsjednik Milanović je u pravu kad kaže da se ne može predlagati na ovakav način, da su to preozbiljne stvari, da se ne može slati ministra Banožića, jer se znalo unaprijed ako pošalje ministra Banožića da se sa Milanovićem neće dogoditi ništa i mislim da pokazujemo zbog arogancije i na neki način ne želje rješavanja problema, da nastavljamo samo jednu duboku krizu koja praktički za oružane snage i za samu Republiku Hrvatsku nije dobra.